Jato razigranih dupina pratilo RTL-ovu ekipu u Lošinjskom akvatoriju i vi možete usvojiti jednoga. Ostajemo i dalje na moru. Jeste li ikad plovili uz dupine? Mi jesmo i to smo za vas snimili u Lošinjskom akvatoriju. Ima ih oko 120. Od njima se brinu istraživači udruge Plavi svijet, no ponekad ih je teško pronaći. Naša Maja Brkljača opustila se u tu avanturu i uspjela. Nakon 2 sata čekanje se isplatilo. Ravno lako. Uskoro okružilo nas je 12 dupina. Među njima su 3 majke s mladuncima. Svaki put je novi doživljaj, svaki put nam prirede nešto novo. Istraživači su im dali imena. Među njima je i Faća, prvi dupin registriran na ovom području prije 23 godine. Nju je već dosta ljudi usvojilo i možemo tako predložiti ljudima, ukoliko vole dupine, ukoliko im je stalo do njih, da mogu pokloniti Faću ili sebi ili nekom svome dragom prijatelju. Dok dupini uživaju u igri i jurnjavi oko broda, ekipa Plavog svijeta prati njihovo ponašanje i sve fotografira. S njima je i Lucija, studira biologiju mora, a ljeti na Lošinju volontira. Svi bi rekla da dođu volontirati tu, super je i jedva čekam da se vratim drugo ljeto. Edukacijski centar Plavog svijeta u Velom Lošinju na godinu posjeti 9000 ljudi. Sljedeći cilj nam je da dobijemo novi prostor. Ovo je mjesto postalo premalo za sve koji žele koristiti naše programe, koji žele nešto naučiti, posjetiti nas. Oko Lošinja živi 120 dupina. Njihovo očuvanju možete pomoći i vi, usvojite li jednoga od njih. Jop je prvo mladunče koje čeka usvajanje. Njegovim skrbnikom možete postati za 150 kuna.